Ja sam davno bio na Širokom Brijegu kao mlad frat, taj pravitelj bio još mlađi kao župnik moj, pokojni fra Jozo Pejić je bio gvardijan. I 1978. kad sam došao na Široki Brijeg, nekako je, i onda je 13 godina to bilo. I tu sam ja zapravo naučio što znači biti fratar, tu sam naučio što znači simbioza tog fratra s pukom. I tu sam upoznao dakle, one ljude iz koje je iznikao, ja bih rekao, franjevački život, franjevačka zajednica, bilo da se radi o onima koji su umrli prirodnom smrću kao fra Didak i drugi iz njegovog vremena, bilo da su bili žrtve pokolja, dakle učinjene 7. veljače 45. gdje je Brijeg postao jednim sinonimom. I tu je po meni, ja sad kad promatram kao starac, kao stariji čovjek taj život, ja uvijek reknem sebi, to je tebi dragi Bog dao tu privilegiju da si bio, dakle, tu u Koljevci svoje provincije. I onda je bio fratar stari kojega, vjerujem, mnogi od vas znate, a mnogi ste čuli, mlađi o njemu, fra Vojislav Mikulić, koji je volio fra Didaka. I on je pričao kako je fra Didak njih 17 poslao na studij po inozemstvu u vrijeme kad je ta bila glad. I svaki od njih znao što će kad diplomira teologiju učiti, studirati kao fakultet za gimnaziju. I kaže fra Vojislav, on je bio određen u Paderborn i 19. dakle 17. je otišao, 19. je došao za Božić. I onda je za Božić u obavijestima na Širokom Brijegu pročitano, fratar je doveo natrag 6 djece iz Slavonije. Izgubio njihov popis. Dakle, nije izgubio ni jedno dijete, nego popis te djece. 5 djece je znalo kako se zove, ime i prezime i odakle su. A 6 je znao samo da je Marko. Bilo mu 6 godina. Ja bi sad zapamtio. Dakle, 4 godine je bilo kad su ga odveli. I Pravojo je otišao nazad na studij, vratio se za 2,5 godine, kaže on, ja svakoga pitam, šta vi od onoga Marka? I niko mi ne zna da reći. Jer našao on svoje, našao svoje selo. Evo, to je u meni bilo stalno ta priča. Ja sam u jednom trenutku pomislio da sam to negdje pročitao, pa sam tražio da sam ovo trebao pisati, kad je nas zapalio Marinko tamo za ovim Marin. A onda mi je Fajter rekao, to je bila Fravoje priču, nije to bilo ni. Ja sve prebro od 17. 16. do 19. periodiku, ali nisam našao. Evo, to je bio onaj izvorište ovoj priči, koja je, što je Dragan Marijanović fino onaj, u svojoj recenziji rekao i ono vidio, što uvijek mi akciju promatramo od strane onoga koje je vodi. Jer, i večeras može biti ljudi koji reći, šta se rastegli više? Ovdje u dvorani, jel? Dakle, treba akciju promatrati sa druge strane, sa strane male ove dječice koje ovdje večeras ima. Kako je bio Marko, kao je ovdje djede je bio izdajica svjetska. On se u njega uzdao i zadnje što je on kriknuo, kao je, to je Dragan govorio večeras, kao je ulazio taj kao, dite, ne daj me. I to za njega nije bio spas. I on proživljava sve, eto, vi ćete čitati roman, to, a kad je bježao, ono, kad je vidio da će biti na karti, da će završiti na popisu, on je bježao svojim steljicima. I tu je meni, joj, ovo, tako, možda u nekom drugom izdanju malo dodat, to ja samo stavio da je ovo na Koricama snimljeno 25.7.1939. godine, barem ništa u mokrom, to je snimio fra Bruno Adamček, koji je jedan od ubijenih hercegovačkih franjevaca, a on je to snimio još jednom drugom ubijenom hercegovačkom franjevcu, fra Levu Petroviću, koji je istraživao stečke. I sačuvana je jedna omotnica plava, u kojoj je mala omotnica, u toj maloj omotnici je negativ od ovoga, i on piše, ne kreći rukama, film.
pra Bruni ovaj rukopis i to smo u Fraleovoj knjizi u Recipeu 2 dali, dakle, gdje on kaže, evo ja sam snimio, pa sam ti papir dao, ali evo ti negativ, pa ti vidi, ako ti hoćeš bolje sebi to uraditi, ako ti se ne sviđa, ću opet okušati sreću. Otprilike to tu stoji. A onda fra Leo Petrović opisuje, dakle, tu je konjanik koji kopjem gađa jelena, pas ga hvata za zadnje noge, a ispred jelena stoji čovjek koji drži u naručju dijete. I čovjek i dijete imaju aureolu, dakle imaju znak svetosti. Je li to sveti Kristofor, je li to sveti Ante? I to dijete drži križ u rukama, a ovaj čovjek koji drži dijete drži palu mučeništva ili nečega. Je li, ovaj, fra Leo je sam opisao, dakle, taj svećak i on je danas živ, dakle, neko od groblja pod jelenak, dakle, na Barevištu u Mokrom. Ja sam ovu priču napisao i tu sam ja u uvodu stavio, ja ću to samo kratko reći. Dakle, u prigodi 100. obljetnice spašavanja gladne djece od gladi, 10. rujna 17. i 10. rujna 2017. akcije kojom uz druge hercegovačke pranjevice rukovodi fra Dida Gunč, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Didak iz Gradnića, raspisuje poziv za sudjelovanje na natječaju za pisanje sinopsisa priče za dugometražni igrani film Didak. Pozvan sam na taj natječaj i u njemu sudjelovao, plod svega toga je ovaj roman Plaču li jeleni. Do naslova sam došao pišući sam roman. Uvjeren sam kada ga budete čitali da ćete u njemu pronaći i sebe i svoje osjećaje, roditelj će pronaći, dakle, i sebe kad su bili mali i svoju malu djecu. E to je baš ono nešto obiteljsko što smo mi proživljavali, što mi proživljavamo i danas. I ništa nema ljepše u ovom životu našeme, bez obzira koliko smo stari, ući u dušu djeteta. Jer dijete je neiskvareno, dijete je budućnost. I vidjeti, i danas vidjeti što osjeća mali Marko, jer ono što ja za njega radim, njemu spas. Iskreno se zahvaljujem svima vama. A ovo je organizirala Matica Hrvatska, Ogranak Široki Brijeg. Ja zahvaljujem njenom predsjedniku gospodinu Gojku. Ja sam baš iznenađen, nisam znao što ćete sve uraditi ovdje. I baš vam iskreno hvala svima od prvog do zadnjeg posljednog i po časti i po sveme onome što vi u svom životu budete. Hvala vam lijepo.